Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Majske ruže još su zelene. Privlače bubamare. Tu su dvije ančice, plančice. Jedna je prhnula. Tu je jedna. I tu se jedna skriva. Idemo vidjeti dalje. Svaki cvijet ima svoju bubamaru. Još ćemo gledati. Bubamare, pa svagdje ste, svagdje ste, svaki cvjetić ima svoju bubamaricu. Svaki cvjetić i svaki listić. Do sljedećeg susreta. Bok!